Hvaljen Isus i Marija, pod budnim okom našeg Oca Nebeskog, u snazi Spasitelja Isusa i u sili Duha Svetoga, neka svako naše djelo započinje i traje, sve pod nazorom Oca Nebeskoga. Ja sam iz Poljske biskupije, 2022. godine sam bila na zadnjoj večeri devetnica u Pleternici. Većinom ljudi za zadnju večer devetice kažu danas neću ići jer dolazi biskup. I sama također ne želim zadnju večer ići jer je zadnju večer biskup, ali ipak sam bila. Devetnicu je vodio fra Jozo Grbeš jer je i on odrastao u Pleternici. Ne moram vam uopće reći koliko ga je narod pažljivo slušao. Ta se biskup obrati narodu i zahvali svećeniku. Nije mu uopće spomenuo ime, koji je propovjedao 8 večeri u Pleternici. Začuo se gromoglasan pljesak. Tad biskup s dozom sarkazma kaže: ne znam da li se sad pljeskali njemu ili Kristove riječi koju on navješta. Nasmijao se, kao trebalo je to bi šala. Tad je naravno pozdravljao sa oltara, na kojem se služi sveta misa, gradonačelnika i ostale ljude na nekim političkim funkcijama. Tad zastane, očekivao je da će narod zapljeskati. Ja sam glasno viknula: nećemo pljeskati. Naravno, nitko nije pljeskao. Strava. I eto, ovo je ono što smo govorili, čitali, dakle potvrda. Svaka čast na iskrenosti i hrabrosti, dragi naš Frabožo. Nisam znala da toliko u crkvi ima licemjera i korupirani fratara, dok nije došla ova lažna korona, koju svaki pametan čovjek i iskren vjernik su odmah shvatili da je to đavolska zamka. Bogu hvala Isusu Kristu da nikada, ni jedne sekunde nisam povjerovala. Puno kazni sam dobila od demonskih poslanika, u stvari samo napisani, koje mi nisu nikada poslali. Ja sam pokazala i ja i moja obitelj neposluh, nošenje maski i cjepiva. Mnogi frati su nas posli u crkvi ubjeđivati da moramo staviti masku u crkvi. Bogu hvala da me nisu nikada mogli ubijeti i natjerati da stavim. Zašto bi stavila ako imam Isusa živoga koji me čuva od svakog zla? Mir i blagoslova mog srca želim i samo nastavite tako. Mada nekada imamo i strah da vam ova demonska i pedofilska mafija ne naudi nešto. Strah, kažu, od demona dolazi. Ne trebamo se ničeg bojati. Ako je Bog odlučio, ne mereš pobići od onoga što ti je naminio. Ako Bog nije odlučio, nemamo se čega bojati. Bog. Sjećam se iz malog sjemeništa, to je sjemeništa u sklopu nadbiskupske klasične gimnazije u Splitu, don Ivana Urlića i don Marija Popovića. Naime, u isto vrijeme su bili sjemeništaci i promacajući iz ove perspektive, jako je čudan bio njihov prisan odnos. Šetnje po hodnicima, šaputanja, za muškarce prevelika sklonost glazbi i očita feminiziranost. Evo, dakle, kad kolege znaju, mi drugi, kako ono kažu, hoćeš virovat ili nećeš, do tebe je. A polako, da je se virovalo tada i da je se slušalo poticaje Duha Svetoga, ne bi zlo toliko zavladalo i zaposjelo. Ali takvi smo mi, uvijek ono ko ne bi, pa pusti, pusti, pusti. I dok pušaš, đava se cirlika i veli: je, tako vi trebate biti dobri. Jer đavoli je drago kad smo mi dobri prema njemu. Ali nije mu drago kad smo dobri prema onima kojima bi trebali dobrotu iskazivati, prema dobrima. Đava voli da smo mi dobri prema onima koji su zli i pokvareni, jer to je njemu u prilog. Širo mu se vrata otvaraju, pa more radi šta hoće.
je za to neka čovjek mora malo zastati, razmisliti i vidjeti kako stvari stoje. Bit dobar i bit budala, kako ono kažu, braća su. Budi dobar prema dobri i prema svakome, ali nemoj da tvoja dobrota bude kao oružje demonu s kojim će se poslužiti da bi sebe štitio i da bi sebe skrio što bolje u crkvi gdje mu mjesto nije. Zato demone iz crkve apage, crkva Kristu pripada, bježi pred križem i krvlju Spasitelja Isusa s kojom si, s krvlju njegovom pobjeđen na križu njegovu. Zato bježi pred križem i krvlju Kristovom i crkve i od crkve Božije. Naređujem ti u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. A vas neka blagoslovi i čuva isti naš Gospodin, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Slava svesvjetnom Bogu vjekove. Slava mu.